Postoje stvari koje nikada ne trebamo raditi nakon molitve. Mnogi čine ovih 5 grešaka, a koje mogu oslabiti vjeru i odgoditi pozitivan ishod vaše molitve. Prvo, dopuštanje sumnji da pusti korijene. Često nakon vatrene molitve naš postane sudnica. Važemo dokaze, preispitujemo mogućnosti i dopuštamo strahu da nas preplavi. Biblija nas u Jakovljevoj poslanici upozorava da onaj tko sumnja postaje nestabilan poput morskog vala. Sumnja nije samo osjećaj, ona je ulazna točka za neprijatelja. Moliti, a zatim sumnjati, isto je što i iskopati sjeme iz zemlje samo da biste provjerili raste li. Naša je odgovornost štititi vjeru, a ne prisiljavati rast. Drugo, djelovanje suprotno onome za što ste molili. Molitva nije neka magija, već partnerstvo s Bogom, a partnerstvo zahtijeva usklađenost. Ako molite za mir u obitelji, a odmah nakon toga nastavite s uvredama prema supružniku ili djetetu, djelujete protiv vlastite molitve. Vaš životni stil mora biti u suglasju s vašim prošnjama. Ponekad odgovore ne blokira đavao, već naša nedosljednost. Zapitajte se, Bože, što trebam učiniti sljedeće kako bih ostao usklađen s onim što sam upravo molio. Treće, požurivanje Božeg vremena. Nestrpljivo nas često tjera da sami pomažemo Bogu iz tjeskobe. Abraham je zbog nestrpljivosti dobio Išmaela, što je stvorilo dugoročne sukobe. Ono što sami forsirate, morat ćete sami i održavati, ali ono što Bog daje, On i podržava. Čekanje nije gubljenje vremena, to je trening. Ono rasteže našu vjeru, pročišćava motive i uči nas ovisnosti o stvoritelju. Ponekad je odgovor spreman, ali mi nismo. Bog nas voli previše da bi nam dao nešto što bi nas moglo slomiti. Četvrto, nošenje istog tereta i nakon predaje. Mnogi odlože tešku borbu pred Isusove noge, a zatim je ponovno podignu za svaki slučaj. Ako ste molili, a i dalje paničarite, zapravo prekidate duhovnu razmjenu. Mir nije automatski, on se čuva. Svaki put kad se tjeskoba vrati, odgovorite potvrdama istine, a ne emocionalnim reakcijama. Ne dopustite da briga postane vaš oblik obožavanja problema. Peto, zaboravljanje na zahvalnost. Zahvalnost je vjera na djelu. Isus je zahvalio Ocu za kruh prije nego što se on umnožio. Mnogi propuštaju ono što Bog već čini, jer su previše zauzeti žaljenjem zbog onoga što još nije učinio. Zahvalnost održava srce mekim i osjetljivim na Božje vodstvo. Vježbajte zahvalnost unaprijed, za snagu, za mudrost i za sve ono što Bog priprema iza kulisa. Ispravljanjem ovih navika, vaša vjera postaje čvršća, a vaša veza s Bogom dublja. Bog koji je započeo dobro djelo u vama će ga i dovršiti. A ako u to vjerujete, ostavite nam like ili komentar koji imate na srcu. Do sljedećeg videa, Bog vas sve blagoslovio.